Politička scena u Subotici je jasna. Vidjeli ste ko nije prošao. I to sito je zaživjelo i na teritoriji Vojvodine, a posebno na teritoriji Srbije. Sigurno će mnoge stranke nestati, možda će biti opet nekih spajanja, ali kako sam rekao na početku, apsolutno ukrupnjava se politička scena i neće više biti prostora za mnoge one koji su se provlačili do sada i da važi ono pravilo koje, nažalost, ne važi u razvijeni i civilizovani svijet, da se od politike najbolje živi, da se u politici ne odgovara ni za šta. Toga više neće biti na političkoj sceni u Srbiji.